Sjedneš tamo ti, sjedneš ženo, idi kući, ne raspravlja, sjedi tamo na žensko mjesto. Sjedi tamo, Allah s tobom. Allah te uputi i budeš shvatiti šta je džamija. Allah, dođeš i ti Allah da te vidi kakva si. Ako je šehid, Allah će nam pokazati. Ostavi, ostavi još. Sjedi, sjedi, sjedi. Sjedi, majko, Allah ti pametno. Sjedi. Uzmi Allah, uzmi je povedi.